Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli na nastavu informatike u trećem razredu osnovne škole. Ja sam učiteljica Viktorija. Danas s vama nastavljam ono što smo započeli prošli sat, a to je izgradnju pčelinjeg svijeta. Prisjetimo se ono što ste do sada naučili. Kada ste u prošlim video lekcijama radili u Scratchu, tada vam je pozornica izgledala ovako kako vidimo na slici. Mačak je bio u središtu pozornice, a mogli ste odrediti mjesto na kojem će se on nalaziti pomoću koordinate idi na x i y. Pri čemu je x koordinata označavala da se kreće lijevo ili desno, a y da se kreće gore ili dolje. U Minecraft svijetu je malo drugačije. S obzirom da je Minecraft svijet trodimenzionalan, potrebna nam je još jedna koordinata koja će se nazvati z. Pa tako, u Minecraft svijetu x koordinatu označavamo kao istok ako je pozitivna, zapad ako je minus x, ono što je naprijed i natrag bilo, odnosno u ovom slučaju je to sjever i jug, označavamo sa z minus z. I nova dimenzija koju imamo u Minecraftu je da se nešto nalazi iznad ili ispod nas. To označavamo s koordinatom y i minus y. Kako to izgleda u nekoj naredbi? U nekoj naredbi vidjeli smo već kada smo postavljali iza sebe cvijeće, mogli smo odabrati gdje, znači koji blok koristimo i postavljamo, te koje su to koordinate na koje postavljamo određeni blok. U ovom slučaju ovo je x, y i z. Znači x postavljamo desno ili lijevo u smjeru istoka, odnosno zapada. Y postavljamo iznad nas ili ispod nas. I z postavljamo u smjeru sjever, odnosno jug. Ove tri koordinate odnose se na izvorišno mjesto na kojemu se pojavimo u Minecraftu. Znači to mjesto kada pokrenemo Minecraft na kojemu se pojavimo ima koordinate 0, 0, 0. Kada se nalazimo u razini tla, tada nam je visina ova y koordinata 0. Ako ovdje stavljamo broj 1, to znači da nešto stavljamo iznad tla u visinu 1. Ako je recimo minus 1, tada će biti ispod i nalazit će se ispod nas. Znači koordinate u smjeru istok označava se sa x, koordinata u smjeru zapad minus x, koordinata u smjeru sjever z, u smjeru jug minus z i iznad, odnosno gore y, a ispod, odnosno dolje minus y. U današnjem zadatku koristit ćete još dva nova alata. Prvi alat je kamera. Znači iz inventara uzet ćemo kameru kojom ćemo zabilježiti što smo radili. Kameru možemo koristiti kao normalan fotoaparat i slikati ono što se nalazi oko nas, ili ju možemo koristiti kao selfie kameru kada ju postavimo na postolje. I koristit ćemo portfolio, to je posebna knjiga u koju će se spremiti naše fotografije koje uslikamo pomoću kamere. Na kraju ćemo portfolio izvesti kako bismo mogli pokazati ono što smo izgradili i svojim prijateljima, roditeljima, učiteljima, a posebno evo da biste pokazali i meni kako izgleda vaš pčelinji svijet. Kada pokrenemo Minecraft, idemo na Play. View my world, s obzirom da smo prošli puta spremili naš svijet.
i odabrat ćemo svijet koji smo prošli puta spremili i kažemo play. Pričekamo dok se naš svijet učita. Naš svijet se učitao. Piše tri put bok i piše mi moje ime. Kako sam već napomenula u uvodu ove video lekcije, koristit ćemo kameru. Da bismo pronašli kameru, moramo otići u inventar. Znači, pritisnemo tipku E. Počnemo upisivati za kameru CAM. Mi ćemo uzeti kameru i stavit ćemo ju u naš inventar. Zatvorit ću inventar. Kada pritisnem sad broj 2 na tipkovnici, uzimam u ruku kameru i mogu fotografirati ovo što sad vidim. Uzela sam kameru i klikom miša zapravo mogu slikati to što sam napravila. Pokrenut ću kod builder, pritisnem tipku C na tipkovnici. Što ću sada raditi? Da bi moj agent napravio ogradu koja će biti nekakvog kvadratnog oblika, zamišljenog oblika kvadrata, ovako kako ga pokazujem sad na zaslonu, što trebam napraviti? Moram koristiti naredbu od onChat command i napisat ću ograda. Kako bi moj agent napravio ogradu, prisjetimo se što smo napravili, što smo prošli puta radili. Krenuli smo, odnosno koristili smo naredbu agent. Rekli smo da će se agent pomjeriti jedno mjesto naprijed, a nakon toga agent bi trebao bi nešto staviti iza sebe, pa nam treba naredba place. I ovdje ćemo reći back, znači da postavi iza sebe, a što bi trebao postaviti iza sebe? Koristili smo ovu naredbu i tu ćemo reći agentu da postavi ogradu. Ograda se piše fence, fence, i možemo odabrati neku od ograda koju želite da postavi. Ja ću odabrati ovu prvu i reći ću da postavi ogradu. Kako bi ovo agent mogao raditi? Mora se prije toga pomjeriti jedan korak naprijed kako bi iza sebe ostavio ogradu. Koliko puta to treba napraviti? Onoliko puta koliko želimo da je naša ograda dugačka. Potrebna nam je naredba repeat iz skupine naredbi loops. Koliko puta bi htjela da postavi? Pa reći ću mu da postavi 25 puta ogradu, tako da će mi dužina stranice biti 25 blokova. Naravno, ovo sve moram staviti unutar petlje onChat command, znači unutar ove naredbe. Što agent treba napraviti kada prođe ovako jedan dio naprijed i treba napraviti drugu stranicu ograde? Prvo bi se trebao okrenuti. Agent će se okrenuti, ja ću reći desno, i nakon toga neka mi agent ponovi kompletan ovaj blok naredbi, da mi ponovi ponovo da i ova stranica je 25 dužine. Kazat ću dupliciraj i nakon toga ću ove naredbe staviti u ovaj blok naredbi. Želim da mi i ova druga stranica bude 25, nego ću reći da bude 20. Nakon toga, agent nam je sad napravio dugačku stranicu, pa se okrenio i napravio je drugu stranicu pravokutnika. Što sada treba napraviti? Treba se okrenuti. U kojem smjeru se treba okrenuti? U istom ovom smjeru u kojem se okrenuo i prvi puta. I treba ponoviti ove prve naredbe. Opet ću duplicirati i spustit ću u ovu petlju. Agent prvi puta napravio korak naprijed, onda mi ovdje treba napraviti ne 25, nego 26 koraka, s obzirom da je otišao jedan dalje. I treba mi
treba se opet okrenuti, opet ću duplicirati naredbu, okrenuti i ponoviti ovaj blok naredbi još jednom. Kada u chat budem napisala naredbu ograda, agent će napraviti korak naprijed, zatim će 25 puta ponoviti. Napravi korak naprijed, postavi iza sebe što postavi iza sebe, ogradu, i postavi u jednom. Zatim se, kada napraviš to 25 puta, okreni desno i ponovo to sve napravi 20 puta. Zatim se ponovo okreni desno i napravi ovo sve. I idemo vidjeti kako će sad naš agent raditi. Moram pozvati agenta, treba mi code builder. I odabrat ćemo on chat command, napišem agent. I dam agentu naredbu da se teleportira do igrača. I kažem start. Prvo moram otvoriti chat i pozvati agenta. Evo ga, moj agent se je pojavio pored mene. I sad kako bih vidjela što moj agent ima u svom inventaru, moram kliknuti na njega. Vidim da je njegov inventar prazan, što znači da mu moram dati onu ogradu s kojom želim da gradi. Sa slovom E otvaram inventar i sada tražim ogradu. Ovo oak fence. Uzela sam oak fence, pustit ću u svoj inventar i otvoriti agentov inventar. S obzirom da će agent povlačiti predmete koji se nalaze u ovom prvom polju, moram mu dati ogradu da bi mogao graditi. I sada mogu pozvati naredbu chat i reći ograda. Evo, moj agent gradi ogradu. Agent nam je završio ogradu i ostavio nam je mali prostor kroz koji možemo proći i ući u našu ogradu. Sada se nalazimo u ograđenom prostoru u koji želimo staviti košnice da bi mogle naše pčele imati mjesto gdje će doći odmoriti. Idem na inventar i treba mi, kako smo rekli da se kaže pčela na engleskom, bee. I ovdje imamo pčelinje gnijezdo i pčelinu košnicu. Odabrat ćemo i pčelinja gnijezda i pčelinje košnice i postavit ćemo u ovo područje ovdje i gnijezda i košnice. Naravno, moram paziti što mi se nalazi u ruci. Postavit ću prvo, evo, pčelinja gnjezda, a nakon toga ću postaviti košnice iznad pčelinjih gnjezda. Dobro. Ponovite ovo onoliko puta koliko želite da imate košnica i gnjezda za vaše pčele. Evo kako izgleda moj pčelinjak. Nadam se da i vaš izgleda jednako lijepo. Pozvali smo agenta k nama, provjerit ćemo što ima u svom inventaru. Rekli smo da će agent koristiti prilikom svog rada ono što mu se nalazi ovdje u prvom polju. U ovom prvom polju je prazno. U drugom polju se nalaze sjemenke, odnosno sjeme za bundeve, a ja imam još i sjeme za lubenicu. Stavit ću mu da gradi, odnosno da sadi lubenicu. Kako bi agent mogao napraviti ono što je potrebno, moram otići
i koristiti iz grupe naredbi player on chat command. Reći ću vrt što treba agent napraviti. Pa agent mi treba okopavati naprijed, postavljati naprijed, znači postaviti sjeme naprijed, pomaknuti se jedan korak naprijed. Koliko to puta treba napraviti? Pa to treba napraviti ako želimo 6 redova, onda će napraviti 6 puta. Ako želimo 10 redova, napravit će 10 puta. Nakon što izvrši ovo 10 puta, treba se okrenuti lijevo, pomjeriti jedan korak naprijed, ponovo se okrenuti lijevo i vratiti se jedan korak unatrag, kako bi zapravo krenuo iz istog reda iz kojeg je u prvom redu sijao sjeme lubenice. I da pokrenemo da vidimo kako sad to izgleda. Kažem T da pokrenem, kažem vrt i pokrenem i gledamo što agent radi. Agent sadi sjeme lubenice, evo ga, znači 10 polje je posadio u 2 retka. Ako sada želite, možete ovu petlju proširiti tako da to polje bude puno veće ili promijeniti koje sjeme, znači u agentovom inventaru, koje sjeme će koristiti za sadnju. Sada prošećete po svome svijetu i napravite par fotografija. I sad rekli smo da ćemo naše fotografije staviti u portfolio koji ćemo potom izvesti. To ćemo napraviti tako da idemo na inventar, upisat ćemo portfolio, otvorit će nam se dva predmeta, će pronaći kada upišemo samo riječ port, uzet ćemo portfolio u svoj inventar, zatvoriti i kada uzmem portfolio u ruku i spustim ga ispred sebe, vidim slike koje sam slikala u mom svijetu. Slikama mogu dati ime, znači mogu svaku sliku nazvati. Na vama je sada da odaberete koje su to najbolje slike koje želite imati. Recimo ova slika mi se ne sviđa, nju ću obrisati. Ova slika je, recimo, kaže dobrodošli u Viktorin svijet. Vratit ću se natrag. Ova slika mi je odlična. Znači ovdje sam uzela selfie, napravila sam selfie fotografiju sa pčelicama. Pčelice i ja, i tako redom uredite svaku fotografiju, obrišete one koje su vam višak, koje vam nisu dobre. Recimo ovdje se vidi lijepo voda. Ovdje imam dvije koje izgledaju skoro jednako. Recimo obrisat ću ovu. I ovu ću obrisati. I tako uredimo fotografije da ih imamo onoliko koliko želimo. Kada smo završili sa uređivanjem fotografija, kada ste svakoj fotografiji dali naslov, idemo na Export portfolio. Kliknemo Export, odnosno Izvezi portfolio. I sada nam se zapravo otvara prozor koji će spremiti naš portfolio kao PDF dokument na naše računalo. Gdje će mi spremiti ovaj dokument? Znači moram vidjeti gdje mi se sprema na mom računalu. Odabrat ću dokumente da mi se spremi u mapu dokumenti. Kako će se zvati portfolio? Evo, ja ću ga nazvati Pčelinji svijet. I kažem spremim. Sada je portfolio na mome računalu. Kada smo završili,
možemo zatvoriti portfolio i napustiti svijet. Pritisnom na tipku Escape, kažemo Save and Exit, potvrdimo i zatvorimo. Sada ćete podijeliti svoje portfolije sa mnom. To ćete učiniti na sljedeći način. Otići ćete u vaš web preglednik i u adresnu traku upisati ovu adresu bit.ly/me-pcelice ili skeniranjem ovog QR koda. Otvorit će vam se Padlet na koji ćete klikom na ovaj plus ovdje dolje, ovaj roza plus, staviti svoj portfolio. To ćete napraviti tako, znači kada kliknete na ovaj plus, otvorit će vam se prozor, odabrat ćete ovu ikonu ovdje za učitavanje datoteke, učitati datoteku s vašeg računala. Kada vam se datoteka učita, pokazat će se njezin naslov, kliknuti na Publish i vaš dokument bit će objavljen na Padletu. Veselim se i s nestrpljenjem iščekujem vaše radove. Dragi učenici, hvala vam na suradnji. Nadam se da ste uživali u izgradnji našeg pčelinjeg svijeta zajedno. Nadam se da ćete nastaviti izgrađivati ovaj svijet i dalje, te otkrivati i druge svijetove koje vam nudi Minecraft Education Edition. Doviđenja!